Široki brijeg i jedan festival su na svojim počecima bili neočekivana kombinacija, ali ta simbioza je postala neraskidiva priča. Još jedan Mediteran film festival je krenuo, bio on u vanjskom prostoru ili u kinodvorani, jedna konstanta ostaje. Svaki od ovih plakata je svjedok povijesti Mediteran film festivala koji je u Široki brijeg donio, možemo reći, ono najkvalitetnije što mediteranske zemlje i okružje može ponuditi u dokumentarnom filmu. Tako će biti i ove godine, a bez ekipe vrijedne koja radi na tome i ljudi koji ih podržavaju ne bi bilo ni ovih 23 godine. Umjesto kina pod zvijezdama vratili smo se u naše kino Borak, digitalizirano, obnovljeno. Riječi su organizatora na otvaranju. Složili su odličan program od 45 naslova uz filmove u konkurenciji te mnoštvo prvoklasnih premijera i drugih kulturnih događaja. I doista se u ovom kinu čovjek osjeća kao da vreba neki duh prošlosti u njemu. Tako da baš očekujemo ove godine da se ljudi više vrate filmu. Jer smo protekle godine imali jako puno ljudi, međutim imali smo te zabave vani i ljudi su se više držali zabava nego filma. Sad smo htjeli potpuno razvojiti. Znači, ovdje je film i ovdje nema nikakve zabave, nema nikakve cuge, nema ništa. A zabave su na drugim mjestima, tako da ovo će biti neka prekretnica gdje ćemo stvarno staviti fokus na film. A fokusa itekako ima na što staviti. 7 programa, dugometražna i kratkometražna dokumentarna konkurencija, remek dijela BH kinematografije, dokumentarni naslovi iz programa u fokusu, filmovi za djecu u programu MFF Fora, tradicionalna filmska radionica kao zalog budućih autora, autobiografska knjiga Željke Bebeka i tako dalje. Selekcija traje cijelu godinu, zapravo čim završi ovaj festival otvara se natječaj i prijavljuju se filmovi. Dokaz da mi imamo nekakav renome, bar na Mediteranu i u regiji, je taj što nam čak šalju neke produkcije i filmove koji će se premijerno prikazati ovdje. A ovi ostali filmovi su prošli nekakve velike i renomirane festivale dokumentarnog filma, tako da mi nemamo nekih problema sa programom i dapače naš program je zbilja kvalitetan i jak i evo kao i ove godine dokaz je sa kojih sve festivala su došli filmovi, a eto kažem ima nekakvih i premijera. Jel? Kroz 5 festivalskih dana u Širokom brijegu borave filmski autori i članovi žirija iz cijelog Mediterana pa i šire. Izraela, Libanona, Grčke, Španjolske, Italije, Francuske, Slovenije, Srbije, Hrvatske, čak i Ukrajine, o čemu smo razgovarali iz prve ruke. Nadam se trenutno živim u Hrvatskoj i u Zagrebu. Imam mnogo prijatelja koji zove se Robert Bubalo i koji je producent ovog festivala. I zamolio mene dođi ako član žuriji zbog toga što bavim se dokumentarnim filmom više od 25 godine, Bože, kakav star. Ako znate, moja rodbina, moj rodni grad, rođen sam u malom gradu, ako izgleda ako Široki brijeg i, na primjer, i ovaj dom kulture i to, znači ovo događanje, ove ljudi, to je vrlo bliski za nas, za Ukrajinci i za mene. Imam jednog prijatelja koji je poslao film od prije par godina na ovaj festival i znam što je festival ima. I znam što je dobar izbor ovdje. I zbog toga što i prije toga i ove godine gledao na ovu programu i to je profesionalni festival, to nije neki amaterski, to je to. Svuda je bijelo. U praznim sobama, u kadama i ormarima. Ponekad je tanka granica između prvoklasnog dokumentarističkog žanra koji pazi na sliku, ali i na priču koja nešto novo otkriva s dozom umjetničkog izričaja. U tom delikatnom poslu iskustvo ima dugogodišnji selektor festivala. Mnoštvo tema i šarenila i zanimljivo je da su to različite lokacije jer mi biramo filmove iz mediteranskog okruga, ali autori naravno iz Španjolske mogu snimati film o Africi, tako da tu se ne možemo vezati za lokalitete nego za kvalitetu filmova. I tako da je to šarenilo raznih tema, ali ono što mene zapravo najviše privlači to je rizik, hrabro upuštanje u dvoboj sa temama i ja to cijenim i to nagrađujem sa selekcijom. Iz priče se može razaznati da prije svega treba uložiti veliki trud kako bi sve besprijekorno funkcioniralo. Volonteri, organizatori i ljudi koji znaju prepoznati što vrijedi u jednoj zajednici.
HT Aeronet je potpora festivalu više od 10 godina. Aeronet je od samog početka prepoznao cijelu priču tu Mediteran Film Festivala koji je stvarno izrastao u jedan od najboljih festivala u regiji dokumentarnog filma. Mi nastojimo svake godine pružiti podršku ekipi sa Mediteran Film Festivala, kako tehničku, tako i ajmo reći promotivnu, tako da smo mi što se tiče samog festivala i ove godine osigurali Wi-Fi pokrivanje kako kino centra, tako i pres centra. Osigurali smo i web aplikaciju na kojoj će se glasovati za najbolji izbor filma po izboru glasača i naravno glavnu nagradu za najsretnije glasača, to će biti ove godine pametni sat. Isto tako smo za korisnike Home TV usluge osigurali dokumentarne filmove koji su bili na ranijim festivalima koji će biti korisnicima dostupni besplatno u određenom promotivnom periodu narednih 15 dana. Na internetskoj stranici o festivalu imate apsolutno sve informacije, a glasovanje za dokumentarce koji su vam se najviše svidjeli može biti vrlo jednostavno, primjerice ovaj QR kod. Mediteran Film Festival je stvarno značajan događaj za cijelu regiju, za Široki Brijeg kao grad. Ove godine, obzirom da smo sa organizatorima razgovarali, promijenjen ajmo reći, koncept festivala, prebačen u unutarnji dio. Mi smo se u tom kontekstu odlučili ove godine i pomoći u osvježavanju, renoviranju nekakvih dijelova samog kina, tako da smo osigurali nove zastore koji će kasnije ostati kao i pomoć lokalnoj zajednici, odnosno podrška lokalnoj zajednici kulturnom centru, kino centru Širokog Brijega. I naša filmska radionica također radi već 10 dana. Na zatvaranju festivala prikazat ćemo filmove koji su napravili djeca. Istaknuo bi tu radionicu obzirom da je 6 predavača iz Sjedinjenih Američkih Država koji su završili režiju na prestižnim njihovim akademijama za film. To je nešto na čem festival gradi nekakav svoju budućnost, na edukaciji, na prikazivanju pa i na produkciji, tako da ćemo recimo sljedeće godine već prikazati 5 filmova gdje je festival sudjelovao u produkciji tih filmova. Mislim da ćemo u svakom smislu programski pratiti taj duh Mediterana, znači jedna koloristika koja će pratiti cijeli festival, jedna zabava, jedan opušteni ambijent. Nego sam više težio ovoj jednoj artificijelnoj umjetničkoj formi kroz koju autor pokazuje i svoj svjetonazor i prati određene događaje koje ga zanimaju. I ti filmovi ulaze u konkurenciju. I tako, iz godine u godinu, dobar glas se iz Širokog prenese diljem Europe i svijeta. Podsjećamo, Mediteran Film Festival održava se od 11. do 15. listopada. Ekipa zadužena za njegovo postojanje, čim se spuste zastori na 23. izdanje, kreće u pripremu idućeg, novih, nevjerojatnih priča, umotanih u sjajni format dokumentarnog filma.